Još jedan talijanski zrakoplov sletio je u mostarsku zračnu luku Ortiješ. Među putnicima ovaj put bili su talijanski ministar prometa Daniele Toto i visoko političko i gospodarsko izaslanstvo iz Pulje, Napulja, Barija, Kampanje, Avelina i drugih gradova s juga Italije. Jedan je to od prvih koraka prema uspostavi redovite zrakoplovne linije s Mostarom iz Italije. U prvom planu je vjerski turizam i posjet Međugorju, a Talijani su najbrojniji hodočasnici u mjestu Gospinih ukazanja. Italija, koja je zemljopisno veoma blizu, zbog prepreke Jadranskog mora, ona je relativno udaljena kad se vozite i vjerujem da je ovo najbolji način, najbolji put da se te zemljopisne, rekao bi male razdaljine za vrlo kratko vrijeme premoste. Ovaj aerodrom, čiji je vlasnik grad Mostar, jeste aerodrom u Bosni i Hercegovini koji treba da razvija vjerski turizam i mi iz grada Mostara ćemo sigurno učiniti sve da se doprinese jednom takvom ekspanziji, jednom takvog razvoja. Turizam je najvažnija gospodarska grana u općini Čitluk i drago nam je da se poduzimaju aktivnosti kako bi se taj daljnji razvoj još više popravio. Ideja poslovnih Talijana je da svoja svetišta na jugu Italije povežu brzom vezom s Međugorjem i omoguće hodočasnicima iz cijelog svijeta zajednički posjet Ocu Piju u Pulji, Svetom Nikoli u Bariju i Gospi u Međugorju. Ovo je put koji je povezao dva mjesta velikih sličnosti. U Pulji je svetište Oca Pija, u Bariju Svetog Nikole. Možemo ih ujediniti s Međugorjem, tako da svijet može u pola sata obići ova tri mjesta. Nadam se da sve neće završiti na jednoj promidžbi. Ovo treba postati budućnost našega posla. Nije to samo put vjerskog turizma. Možemo surađivati i na području arheologije. Sudeći prema najavama, Mostarska zračna luka mogla bi ovog ljeta postati pravi most između Italije i Međugorja. U kriznim vremenima dobra je to prilika za zaradu, ali i veliki poslovni izazov za cijelu hercegovačku regiju.